U Splitskom kliničkom bolničkom centru otvoren je novi prostor Zavoda za neurofiziologiju i Zavoda za bolesti živčanog sustava. Bez ljudi iz politike već unutar bolničko otvaranje odjela neurologije na Firulama upriličuje ravnatelj Splitskog KBC-a Dujomir Marasović. Fizička integracija dva odjela neurokirurgije koji su do sada bili na Firulama i Križinama olakšat će rad liječnika, ali ono što je najvažnije, pacijentima će moći pružiti kvalitetniju uslugu, kazao je ravnatelj u svom govoru. Ovo je napravljeno po zakonu struke i u interesu struke i u interesu pacijenta. Mislim, preseljenje sa Križina ovog odjela, objedinjavanje napravljeno zbog pacijenta. Vidite što smo do sada imali. Dva odjela na svakom, jedan dežurni liječnik. Pacijent gore umire, a ovaj liječnik, isti liječnik koji treba biti uz umirućeg, trebao ići doli u ambulantu primiti novoga. E sad, to nije nekad bilo moguće obaviti na najkvalitetniji način, bilo je trke, morali smo se služiti dvostrukim dežurstvom i tako. Sada će dva liječnika biti istovremeno na jednom odjelu, jedan će biti zadužen za odjel, a jedan za prijem u ambulantu. Ravnatelj nije htio govoriti o uloženim novcima, ali je posebno pohvalio tehničku službu KBC-a te učenike Srednje škole za grafički dizajn i održivu gradnju, koji su prostor bivše klinike za ženske bolesti i porode preuredili u odjel neurologije. Ja sam i ovdje javno zahvalio, znači učenici Srednje obrazovne škole sa njihovim agilnim ravnateljem gospodinom Ivanom Kovačevićem, koji je ovdje 100 puta došao. Ravnatelju, šta treba? Dokle smo došli? Nema boje. Bolnica kupi boju, kupi pituru, mi bi rekli. A ti momci, ta djeca ovdje su ima godina dana to radila nesebično s ljubavlju. U ovu omladinu mi se trebala ugledati ostala splitska omladina i hrvatska omladina. Znači oni rade, oni su s ljubavlju ovo radili, oni su se ponosili s time. Što, oni su to, nije niko tjerao u to. Nisu radili niti za ocjenu, niti za novce. Ravnatelj klinike za neurologiju Ivo Lušić rekao je kako je ovo vizija koja je postala stvarnost. Ali vizija, nažalost, do otvorenja još nije bila dovršena. Na odjelu nedostaje knjižnica, oko čije se lokacije ne mogu dogovoriti s doktorima. Te krajem tjedna planiraju dovršiti pod u 6 soba, kazao je ravnatelj, te nadodao da pacijenti i ostatak namještaja stižu za vikend. Nakon odjela neurologije iduće otvaranje dječje fizikalne terapije u podrumu.